Dvije cimerice u domu peku hrenovke. Ona koja peče uzme hrenovke, odreže im po komadić sa oba kraja i stavi ih u tavu. Pita druga, čuj, a zašto režeš hrenovke na oba kraja? Nemam pojma, odvrati druga. Moja mama to uvijek tako radi. Dođe vikend, cura dođe doma, pa u jednom trenutku pita mamu, čuj, a zašto ti kad pečeš hrenovke uvijek odrežeš oba kraja? Ne znam zašto, odvrati mama. Ali baka je to uvijek tako radila. Pita cura baku i ispadne da je to obiteljska tradicija, jer je i prabaka koja sad živi u domu isto prije pečenja rezala krajeve hrenovki. Sutradan ode junakinja naša priče kod prabake u dom, oboružana cvijećem i strpljenjem. Stara sva oduševljena da ju je netko došao posjetiti i u jednom trenutku mala skupi hrabrosti i upita, bakice, a zašto se prije pečenja moraju odrezati krajevi hrenovki? Pa zar još niste kupili veću tavu?